Ovo je hrvatski Ustav, najvažniji dokument svake države, pa tako naravno i naše države Hrvatske. I tu postoji jedan članak, to je članak broj 62. Taj članak 62. u ovoj knjižici koju smo svi dobili i prošli mandat i ovaj mandat nije napisan kako treba, napisan je s greškom. Taj članak nije u potpunosti napisan jer je taj članak promijenjen na današnji dan 2013. godine. A promijenio ga je narod, promijenio ga na referendumu. Za one koji su zaboravili, na današnji dan prije 7 godina hrvatski narod je promijenio 62. članak hrvatskog Ustava na način da je dodao brak je životna zajednica žene i muškarca. Hrvatski sabor, hrvatska Vlada nije našla par tisuća kuna da se tiska par stotina novih ustava koji odgovaraju znači stvarnom stanju stvari. Dok se troše milijuni kuna, milijarde kuna na sve i svašta, još jedan mandat dočekujemo da Ustav nije tiskan nego postoji jedan mali papirić koji je ubačen u ovu knjižicu. I s ovog mjesta ja drugi put, jer sam to i prošli mandat govorio i pozivao, pozivam evo i predsjedništvo Hrvatskog sabora i sve odgovorne neka konačno potroše par stotina kuna i neka tiskaju odgovarajući Ustav. Kad govorimo o referendumima, bilo je još pokušaja referenduma, ovo je bio jedini uspješan referendum. Pokušali smo otkazati Istanbulskom referendumom, nismo uspjeli. Pokušali smo promijeniti izborni zakon referendumom, nismo uspjeli. Ne zbog toga što nismo skupili dovoljno potpisa, nego zbog toga što je netko brojao te potpise na svoj način. Ali nećemo odustati, bez obzira što su brojači još uvijek tu i narod još uvijek tu. I opet ćemo prikupljati potpise, ovaj put ćemo prikupljati za referendum o euru. Neka narod kaže što ima reći o euru.